Uh, pozdrav ekipe, zaslužuje li Baturina više od pretpoziva i koji je njegov plafon? A mislim, ja nikad ne volim ono, koristiti to, zaslužuje, ne zaslužuje. Jer on, mislim, ako imaš nekakav plan kako ćeš ga koristiti i u kojim situacijama bi ti on mogao biti koristan, apsolutno sam za to da ga zove. Naveli smo i tu neke situacije mislim ne baš direktna situacija, ali ono, u usporedbi sa igračima koje je zvao da bi možda i Baturina možda bio jedna od tih opcija. Je li on zaslužuje da baš mora biti na tom popisu? Pa nije baš da mora. Imao i on period u kojem je bio ispod svoje razine, sad se polako i vraća, bio je i odličan za U21 reprezentaciju na prošlom okupljanju, ali da se može iskoristiti njegov, njegov Njegova kvaliteta u seniorskoj reprezentaciji možda i može. Iako mislim da bi bilo možda i kako bi to nazvao. Ne bi bilo baš ugodno gurat ga u situaciji da on mora sad nešto rješavati u reprezentaciji bez da ima i jedan poziv do sad, a, jedno okupljanje. A sad gdje mu je potencijal. Pa za par godina ja vjerujem da će on biti standardni protivac reprezentacije.